Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Gledate vijesti Posavske televizije. U Odžaku je danas brojnim aktivnostima obilježen dan općine. Kako sam rekao, na danu općine doista je lijepo doći uvijek u Posavinu, lijepo je doći u Odžak, ali to je prvenstveno zasluga ljudi koji ovdje žive, koji već godinama u našoj povijesti pokazuju na koji način i kako vole i svoj zavičaj i svoju domovinu. I na koncu što im znači kada budu sa pripadnicima svog naroda koji živi u drugoj domovini ili prvoj. Lijepo je biti tu, ali još ljepše je vidjeti da život postoji. Promjene polako pokazuju svoje pravo lice, a na svu sreću pravo lice su rezultati, projekti koji osiguravaju, koliko sam uspio vidjeti, bolji i kvalitetniji život svima onima koji ovdje jesu, koji žive, a to su sve vrijedni, pošteni, marljivi ljudi kojima doista treba osigurati uvjete kako bi mogli svojim radom, trudom i svim onim što čine unaprijediti i sebe, i svoju okolinu, svoj život, život svojih obitelji, svoje djece. I drago mi je da je Vlada Republike Hrvatske, središnji ured kojeg predstavljam, u tom kontekstu i prepoznala vrijedne projekte i siguran sam da ćemo i dalje u budućnosti ili bliže biti partneri i suradnici na svim onim vrijednim programima i projektima koji će doprinijeti doista boljem i kvalitetnijem životu, odnosno svakodnevnici ljudi koji tu žive. Pa prije svega, evo, kao čovjek koji je dugi niz godina vodio i ratne vojne invalide kao udrugu i u Hrvatskoj, kao čovjek koji je prvi napravio spomen obilježje poginulim hrvatskim braniteljima i civilnim žrtvama u ovom dijelu entiteta Bosne i Hercegovine, čovjek koji je 96. ušao zajedno sa našim dečkima i 102. ovdje, odigrali smo jednu simboličnu utakmicu na igralištu u Novom Gradu, sjećam se tih dana, zaista je bilo, sve je bilo prazno, bilo je pusto i kao suradnik ministra i generala pobjedničke hrvatske vojske gospodina Tome Medveda uvijek imam otvoren prostor u djelovanju i da budem u prostoru gdje Hrvati žive u Bosni i Hercegovini. Drago mi je biti u Odžaku jer je to Odžak i povijesno zaslužio. Evo, mi smo danas službeno, kao što ste rekli, u općini Odžak povodom dana općine, međutim iskoristili smo priliku da obiđemo i određene institucije koje smo financirali ispred Središnjeg državnog ureda za obnovu i stambeno i u ime Vlade Republike Hrvatske. Također veseli me da možemo vidjeti na licu mjesta, dakle, da sva financijska pomoć koja dolazi iz Republike Hrvatske završava stvarno tamo gdje je najpotrebitije. Tu prije svega mislim na djecu sa posebnim potrebama, dakle na one kojima je stvarno potrebna sva moguća pažnja koju možemo dati svi mi koji smo, evo, hvala Bogu, u mogućnosti da pomognemo, tako da mi je danas srce ispunjeno što mogu biti ovdje. Osvrt na zadnju 2017. godinu, s ovih zadnjih 12 mjeseci od zadnjeg dana općine do sada, puno je toga učinjeno, može se još više učiniti, može se bolje. Nastavit ćemo raditi, već sam rekao i u svom govoru kratko, znači ovi veliki projekti koji se rade na području općine Odžak, koji su jednim dijelom već završiti, jedni će biti završeni tokom 2018, jedni tokom 2019. Oni će definitivno utjecati kao takvi megaprojekti na promjeni izgleda i samog lica općine Odžak i mislim da će definitivno potaknuti razvoj općine Odžak, a mi sa razine, znači naše lokalne vlasti, općine Odžak mora što bolje iskoristiti ti potencijale koje će se nuditi da iskoristi to jednostavno i da razvije općinu kao sebe. Zastupnici Skupštine distrikta Brčko na današnjoj pripremnoj sjednici utvrdili su dnevni red za narednu 25. redovitu sjednicu koja će se održati u srijedu 14. veljače 2018. godine. Pa evo, možemo dakle najaviti da će se na zasjedanju Skupštine naći razmatranje zakona o zaštiti od nasilja u porodici u drugom čitanju koji će, vjerujem, biti usvojen. Također, konačno dugo očekivani zakon u prvom čitanju i zakon o izmjenama zakona o visokom obrazovanju i mnogo važnih i kvalitetnih tačaka za raspravu koje se tiču praktično života na području distrikta Brčko. Imamo još od zakona, zakon izmjena zakona o javnim preduzećima, također u nekoj korelaciji sa tim je izmjena odluke o osnivanju fonda zdravstvenog osiguranja gdje želimo malo urediti i tu oblast u funkcionisanju fonda. Imamo dakle
evo zahtjev da se raspravlja o zdravstvu i nekih medijskih najava koje postoje, da se i o njima progovori na samoj sjednici o stanju u zdravstvenoj ustanovi. Tako da skupština će biti vrlo sadržajna i naravno moram najaviti da imamo jednu tačku koja se tiče i takozvanog afirmativnog glasanja. To je izbor ili potvrda prijedloga za zamjenika šefa policije, a tu su neophodni afirmativni glasovi. I evo, dakle, to će biti prvi test za vladajuću koaliciju kako izaći iz te tačke dnevnog reda obzirom na političke okolnosti u kojima sada radimo i djelujemo. Pododjel za socijalnu zaštitu distrikta Brčko krenuo je sa aktivnostima revizije dječjeg doplatka. Zakon o dječjoj zaštiti Brčko distrikta Bosne i Hercegovine među svojim odredbama ima i odredbu koja se tiče revizije predmeta iz oblasti dječje zaštite, znači u sklopu jedne kalendarske, odnosno u toku jedne kalendarske godine vrše se dvije revizije, redovne revizije korisnika prava na dječji dodatak. Prva revizija koju vi sada u stvari i pitate i razgovaramo jeste revizija koja traje od 1. februara i završava se 31. marta. Naime, učesnici su korisnici dodatka za dječjeg dodatka, s tim da u toj reviziji učestvuju znači svi korisnici osim korisnika uvećanog dječjeg dodatka, to je opet posebna kategorija djece, odnosno porodica sa djecom koji su u kategoriji uvećanog dječjeg dodatka. Radi se naime o dječjem dodatku koji se koristi na osnovu gdje je dijete ometeno psihofizičkom razvoju, gdje je roditelj djeteta invalidno lice, gdje je dijete samohranog roditelja, što podrazumijeva u stvari znači postojanje samo jednog roditelja u porodičnom domaćinstvu. Kada kažem učestvovanje u ovoj redovnoj reviziji je obavezno, znači za sve korisnike dodatka na djecu ili dječjeg dodatka, s tim da mi mjerama koordinacije negdje uspijevamo da skratimo taj put, odnosno da ne izlažemo korisnike nekih dodatnih troškova. Pozivam se na mjere koordinacije između odjeljenja i institucija u Brčkom distriktu, s tim da od Zavoda za zapošljavanje znači dostavljamo spisak korisnika gdje oni provjeravaju njihove evidencije, jer znamo da je najveći broj korisnika odnosno porodica koji sa djecom koji koristi dječji dodatak su u stvari nezaposlena lica. U momentu, pitali ste da li se očekuje smanjenje ili povećanje broja. Znači, mi računamo da i ako dođe do smanjenja, jer je upravo smanjenje korisnika, odnosno već sa martom mjesecom 2018. godine, upravo kod lica, odnosno porodice gdje je jedan od članova domaćinstva se zaposlio. Daću samo napomenu da svaka promjena u korištenju nekog prava je obavezna od strane korisnika prava da se i prijavi. Ono što smo mi u prethodni 14 godina od kako je na snazi Zakon o dječjoj zaštiti primijetili, znači ono što smo primijetili jeste da nerado se korisnici prava odlučuju na taj moment da ih se da dođu pa sami prijave promjenu, kao što je primjer radi zaposlenje, sve dok Zavod za zapošljavanje u stvari negdje ne reaguje na način da da kroz evidencije koje su opet se pozivam na one mjere koordinacije nam ne javi da je lice skinuto sa evidencije nezaposlenih, a da je zasnovalo radni odnos. U posljednjoj pripremnoj utakmici u Istri Široki Brijeg je svladao Celje rezultatom 2:0. Ponosa na tebe, jesi moj grad. Ljubav za tebe, uvijek i sad. Krv za tebe, di god bilo kad. Život za tebe, uvijek ću dat. Za tebe ću umrit, umrit ću mlad. U ove srcu, rijeđi te, Široki, ja volim te. Volim te, od poraza do poraza.
rulja, rulja, luda i bjesna. Idemo na pecaru, tribina je pretjesna. Dižemo zastave, crven, bijeli, plavi. Palimo baklje, cijeli grad nek slavi. Pod križa tišina, na pecari se ori. Budimo po jedan, grad večeras gori. Došli smo zbog vas i uvijek ćemo, znajte. Za vas krvi suze i zato pobjedu nam dajte. Cijeli stadion po jedan, jedno srce, jedan glas. Jedno tijelo, jedna duša, jedno ustanje u vas. Jedna ljubav, u srcu vječni plamen. Samo jedno ime, za uvijek i amen. U ove srcu riječi te, široki ja volim te. Volim te! Od poraza do pobjede. Prvi baci baklju u noć, da osjete moć. Kad šlipa i slave, razbijamo glave. Diže se galama, ne se ruši, ne se slama. Živi slovi, sva moja nada. Žive samo za ime moga grada. Sva moja ljubav, sva moja briga. Za sve to ime širokoga briga. Idemo sa vama, kroz raj ili pakao. S vama sam se smijao, s vama sam i plakao. I sve ću za vas dat, to morate znat. Jednom škripa, škripar uvijek, jedna ljubav za uvijek. U ove srcu riječi te, široki ja volim. Bilo bi to sve u današnjim vijestima Posavske televizije. Hvala na pozornosti, ugodan ostatak večeri uz naš program.